žetva, 2018. gospodovo leto. Vidi kako isprva voda, ovo je pritučno, te vrni. Znaš kako se stvora sinjak malo. Nagledat. Isparuva. Už jedno vruće, jedna matka. Matka ti je utrovata na Makedonija, na majkat, to je rađa, i kakva ubavina rađa. Od neolit, od paneolit, so vekovi, milenovi, Makedonija obstoje uvijek sačuvana. Kolevka na civilizacija, na pismenost, na hristijanstvo, na pravenje to na državi, imperiji, što od Aleksandar Makedonski. Ova je matkata na majkata. Trova. Fatto.